Zdravo draga i dobrodošla u moj današnji video. Moje ime je Kristina, kao što već znaš, a danas ćemo pričati o tome kako pravilno izvoditi čučan. Znači danas ćemo pričati samo o tome, a prije nego što krenemo o temi kako raditi pravilno čučan, također ćemo i obraditi koje su to najčešće greške koje ljudi izvode prilikom izvođenja čučnja i kako svaku od tih grešaka ispraviti. Čučan možemo izvoditi na nekoliko načina. Možemo ga izvoditi na Smith mašini, kao što je ova ovdje iza mene, i možemo ih raditi vlastitom težinom tijela, naravno, i možemo raditi slobodnim utezima, kao što je ova bučica ovdje, i obična šipka kao što je ova ovdje, samo znači ta šipka nije fiksirana, već je slobodna. Ono što je vrlo važno, ako si početnica, ono što ti preporučam jest svakako to da krenemo sa čučnjem koji ćemo izvoditi prvo sa težinom vlastitoga tijela, a onda krećemo raditi čučan na Smith mašini. Zašto? Iz nekoliko razlike. Ako si početnica ili čak i ako neko vrijeme već treniraš u teretani, ali primjećuješ da možda toliko ne osjećaš svoj gluteus, da osjećaš možda malo više svoj kvadriceps, ili recimo da imaš problem sa balansom, da nemaš dovoljno snage, da radiš malo sa većim kilažama. Dakle, upravo su to razlozi zašto bi početnici trebali kretati sa Smith mašinom. Kada nam je ova šipka fiksirana, onda nam je puno lakše održavati balans. To je pod broj 1. Slobodna šipka će nas s druge strane disbalansirati, bacati iz ravnoteže ako nismo iskusni, ako ne znamo koja je pravilna tehnika izvođenja čučnja. Ako smo tek početnici i nemamo dovoljnu snagu, a želimo raditi sa većim kilažama. Druga stvar je ta, već sam sad spomenula, je upravo ta što ćemo, kada nam je šipka fiksirana, možemo raditi sa puno većim kilažama, jer će nam upravo ta raspoređenost kilaža omogućiti da radimo sa malo većim kilažama. Dok s druge strane, kada izvodimo čučan samo sa slobodnom šipkom, moramo imati puno više snage i u našem gornjem dijelu tijela, znači i u našem koru, ali i naravno u našem gluteusu i nogama, kako bi zapravo održali taj balans, ali istovremeno imali i pravilnu tehniku i pravilno izvodili taj čučan. Sada kada sam pokrila razloge zašto smatram osobno da trebamo krenuti znači sa čučnjem izvođenjem prvo vlastitom težinom tijela, a tek onda idemo na šipku i onda slobodne utege. Hajde da sada vidimo koje su to najčešće greške koje ljudi izvode kada rade čučanj i kako svaku od njih ispraviti. Dakle, prva najčešća greška koju uočavam da ljudi izvode jest to da ne koriste pokret hip hinge-a, a on je osobito važan ako nam je za cilj da targetiramo naš gluteus, a što manje smanjimo taj fokus sa naših kvadricepsa. Kako to izgleda kada nemamo pokret hip hinge-a? Dakle, najčešće taj čučan kod ljudi koji ne koriste taj pokret hip hinge-a, oni se spuštaju pravocrpno, znači po jednoj crti idu dolje. Okay? Ovo je njihov čučan. Dakle, pravocrtno idu dolje i samim time više osjetimo naše kvadricepse. Sada, pa kako popraviti ovu grešku i kako možemo vježbati taj pokret hip hinge-a? Možemo ga vježbati na dva načina. Prvi način na koji možeš vježbati pokret hip hinge-a je taj da staneš ovako uz površinu zida. Dakle, stanemo skroz do kraja zida, naše su pete uz zid, i napravit ćeš ovako još jedan korak naprijed. Raskoračni stav će nam biti u širine naših ramena. Ruke su nam ispred tijela i što sada želimo? Želiš se fokusirati na to da svojim gluteusom dotaknemo zid, a to ćemo napraviti tako da potiskujemo, odnosno guramo naše kukove prema nazad. Dakle, fokusiramo se na naše gluteuse, da ih guramo na nazad. Kada dotaknemo naš zid, nemamo više gdje ići, idemo gore i kontrahiramo, stisnemo naš gluteus u ovoj poziciji. Dakle, fokusiraš se na to da guraš sve kukove na nazad i da dotakneš taj zid i ideš gore. Dakle, to je jedan od načina kako možeš vježbati taj pokret hip hinge-a i da si svaki puta sigurna da pogađaš svoj gluteus. Drugi način je taj da ćemo koristiti elastičnu traku. Elastičnu traku možeš naći gotovo u svakom džimu, ili ako ne, možeš kupiti svoje, one nisu skupe. Postavit ćeš elastičnu traku u visini sa svojim kukom. Kao što vidiš, ova traka je u visini sa mojim kukom. Zatim ćeš ovako ući u nju i zatim ćeš ju staviti na područje svojih kukova. Udaljiti ćeš se
od švedskih ljestava i osjećaš dakle elastičnu silu trake kako te ona vuče prema nazad. I šta ćemo sada uraditi? Sada ćemo dopustiti da nas sila elastične trake povuče prema nazad, ali znači samo naše kukove. Dakle, puštamo naše kukove maksimalno na nazad i zatim se vraćamo u početnu poziciju i kontrahiramo taj gluteus. Možemo odraditi čak ovu vježbu i kao vježbu predaktivacije. Prije nego što krećemo sa čučnjem, možemo odraditi nekakvih 20 brzih ponavljanja i možemo onda krenuti baš na izvođenje pravih čučnja. Dakle, imamo udah, guramo naše kukove, izdah, guramo i izdah. Kako bi ova vježba imala smisla, ne smijemo biti preblizu, dakle moramo se udaljiti od švedskih ljestava, moramo osjećati kako nas traka vuče prema nazad, ali mi se opiramo toj sili, pogotovo ovdje kada idemo na nazad i stisak guze. Udah, guramo kukove, izdah, idemo gore. Dakle, ovo je drugi način kako možeš vježbati pokret hip hinge, kako bi bila sigurna da kada izvodiš čučanj da više pogađamo naš gluteus. I idemo na drugu najčešću grešku koja se dešava kada izvodimo čučanj, a to su naše noge koje idu u X. Dakle, nepravilna aktivacija nogu, znači one nam idu prema unutra. To je jako, jako loše, jako krivo. I mnogi su razlozi zašto. Prvo, radimo jako veliki pritisak na koljena, na našu kražnicu i apsolutno ne radimo nikakav posao sa našim gluteusima. Kada želimo ispraviti ovu stvar, to ćemo najlakše raditi na ovaj način. Dakle, uzeti ćeš elastičnu traku, može biti, dakle, elastična traka može biti i ova od tkanine i radimo tako da kada idemo dolje razmišljamo da naša koljena guramo na van i automatski samim time ćeš osjetiti kako se i više tvoji gluteusi aktiviraju i kako puno više rade sada posao. Dakle, umjesto da nam koljena idu nanutra, kada stavimo elastičnu traku oko noge, ona će podsvjesno našem mozgu davati signal, aha, moram se opirati sili trake i moram gurati ta koljena na van i samim time bolje aktiviramo naš gluteus. Evo iz profila da vidiš, guramo koljena na van i idemo gore. Koljena na van i idemo gore. Sprijeda, još jedno. Koljena guramo na van i vraćaš se gore. Koljena na van, vraćamo gore. I to bi bio način kako da ispravimo ovu greškicu. Treća greška koja se dešava je dubina našeg čučnja. Dakle, primjećujem da je dubina kod mnogih ljudi izgleda otprilike ovako. Dakle, na ovaj način ne radimo apsolutno ništa. Dakle, bitno je da kada radimo čučanj da idemo što niže u taj čučanj i da taj gluteus da se raširi i da se kontrahira. Okay? Dakle, puno ljudi vidim da rade ovo. Dakle, idu do pola. E sada, kako ispraviti ovu grešku i kako da budeš sigurna da ideš dovoljno duboko u čučanj? Evo dva načina. Pod broj 1 uzet ćeš si ovakvu bučicu ili umjesto bučice može biti i klupica. Znaš koja je klupica? Ona normalna klupica u džimu. Ili si uzmeš klupicu ili bučicu, šta ti je dostupnije ili zgodnije. Postaviš tu bučicu iza Smith mašine ili recimo ako radiš slobodno gdje već jesi, ja ću sada pokazati. I sada, kako bi bili sigurni dakle, da je dubina našeg čučnja ispravna, ono što pokušavamo i želimo napraviti jest to da u našem čučnju pokušavamo da dotaknemo bučicu i vraćamo se natrag u početni položaj. Ili ako koristimo klupicu, možda ćemo ići otprilike negdje do ovdje i vraćamo se u početnu poziciju. Dakle, tu smo, guramo koljena na van i vraćamo se u početnu poziciju. E sad, sljedeći problem koji se može javiti kod velikog broja ljudi je taj da ne mogu dovoljno ići dolje u čučanj zbog nedovoljne fleksibilnosti i mobilnosti njihovog zgloba, pa isto tako i kukova. E, kako ćemo sada to popraviti? Sad ćemo vidjeti. Dakle, ono što ćemo uraditi je to da ćemo postaviti pod naše pete dva ovakva okrugla utega. Pokazat ću ovdje iz profila da vidite. Stati ćemo našim petama, dakle, na njih. Zarotirat ćemo naše prste prema van. Pete su nam odignute i to će nam dati više mobilnosti i fleksibilnosti u našim kukovima, kao i našim skočnim zglobovima. I idemo dolje. Hop. I vraćamo se u početnu poziciju. Udah. I izdah. Dobro, malo sam se stavila predaleko. Ćemo malo približiti, ali tako. Znači, idemo. Udah i izdah. Udah i izdah. Ista stvar ako koristimo Smith mašinu. Dakle, tu smo. Postavit ćemo si ovdje.
i idemo. Dolje u čučanj i vraćamo se gore. Udah i gore. I to bi bila greška broj 3 i kako da ispravimo i nju. Greška broj 4 koja se najčešće dešava je sljedeća, a to je loša postura tijela, odnosno loše dršanje. Što mislim pod time? Pod time mislim da pod broj 1 naša ramena previše padaju prema napred, dakle nemate aktivacije u gornjem dijelu leđa. Zatim, pod broj 2 mislim na naš abdomen, dakle uopće ne aktiviramo naše trbušne mišiće i može se dogoditi to da nam kukovi idu, odnosno zdjelica nam ide u taj anterior tilt, dakle prema van, ili da smo tu previše opušteni. Ono što je jako bitno je to da zarotiramo naše ramena prema nazad, spojimo naše lopatice, samim time ćemo i ovako dobiti tu jastučiće na koje će taj uteg, ta šipka sjesti i automatski napraviti i taj odmak od kralježnice i manje ćete žuljati. Dakle, to je pod broj 1. Dakle, mali polukrug, ostavimo naša ramena prsa prema naprijed. Aktivacija trbušnih mišića. Hop, podvučemo našu zdjelicu, tu smo, neutralna pozicija i dakle nalazimo se u ispravnoj poziciji za početak čučnja. Kada smo gore, ide udah. Udahnemo, krenemo u pokret, guraš kukovina nazad i sa izdahom se vraćamo dakle, u početnu poziciju. Disanje je isto jako bitno iz 2 razloga, a to je što ćemo, ako pravilno dišemo, moći ćemo se puno bolje stabilizirati, moći ćemo bolje raditi sa kilažama i disanje nam stvara još tu jednu dodatnu silu i snagu koja nam pomaže da savladavamo tu silu i osim toga, ako pravilno dišemo, naravno logika, bolje ćemo oksigenirati naše mišiće i imat će više energije i snage za rad. Dakle, udah je uvijek u početku, idemo dolje, kad savladavamo silu, vraćamo se, izdah. Dakle, ovo su male nekakve sitnice na koje trebaš misliti kako bi ispravila svoju posturu i kako bi uvijek izvodili taj čučanj u pravilnoj posturi tijela. I 5. greška koju zamjećujem je ta da masa ljudi radi čučanj u krivom ritmu. Što mislim po time da rade u krivom ritmu? Dakle, nemaju apsolutno nikakvu kontrolu pokreta ili svijest pokreta. Ako mi izvodimo čučanj na ovaj način, dakle samo idemo gore, dolje, znači se okrenuti da me vidite i ovako, dakle gore, dolje, dakle ovo samo automatski radimo pokret, dakle nema nikakve povezanosti naše glave sa našim tijelom i radimo samo tek toliko da pokret radimo i sa time nećemo dobiti apsolutno nikakve rezultate. Dakle, bitno je kada izvodimo čučanj da se skoncentriramo i fokusiramo na svaku fazu pokreta. Što mislim po time? Hajdemo sada pokazati i demonstrirati kako ispraviti ovo. Dakle, ne možemo samo da radimo vježbu tako da samo prolazimo kroz pokret, to je apsolutno krivo. Dakle, moramo biti svjesni svake faze pokreta. Dakle, na početku, kao što sam rekla, ovdje radimo udah. Udahnemo. Kada silazimo dolje, idemo polako se spuštamo dolje, zadržimo se sekundu do 2 na dnu i kada se vraćamo gore, idemo u što bržem ritmu. I gore, kontrakcija. Dakle, polako i gore brzo, eksplozivno. Dakle, ekscentrična faza i koncentrična. Idemo udah i izdah. Dakle, kada izvodimo čučanj na ovaj način, onda smo sigurni da ćemo zaista pogoditi naše mišiće i da ćemo targetirati taj gluteus. Pokušaj se poigrati sa ritmom izvođenja i javi mi da li osjećaš razliku. I sada kada smo naučili koje su to najčešće greške kod izvođenja čučnja, sada smo spremni i da naučimo kako zapravo izvoditi pravilan čučanj i na što sve trebamo paziti. Dakle, krećemo sa Smith mašine, kao što sam objasnila zašto krećemo. Možemo krenuti samo sa praznom šipkom, ali evo ja ću sada staviti 5 kg za demonstraciju, da ipak imam nešto i krećemo. Dakle, prva stvar, ako radimo sa šipkom, bilo kojom šipkom je ta, kako bi ti bilo što ugodnije, da pronađeš ove jastučiće, kako bi ti šipka bila što ugodnija na leđima i kako te ne bi žuljala za vratnu kralježnicu. Također si možeš staviti i ručnik iz higijenskih razloga, ali kako bi dobila još više zaštite za vratni dio kralježnice. Zatim ćeš postaviti taj, ne mogu se zasjetiti kako se zove, mozak mi je stao, ali postavit ćemo dakle ovu spužvicu na sredinu šipke. Zatim ćemo
ćemo stati na ovaj način. Naša stopala su u širini naših ramena ili malo šire, ok, moja su malo šire i zarotirati ćemo, odnosno otvoriti ćemo sva stopala prema van. Napravit ćemo onaj polukrug ramenima koji sam već spomenula. Prsa ćemo izbaciti van, podvući ćemo našu zdjelicu, aktivirati trbušne mišiće i krećemo odavde. Podignit ćemo dakle šipku, osloboditi ćemo ih od ovih držača, dakle moramo ju okrenuti prema van kako bi ovi osigurači se oslobodili i ne bi bili više fiksirani. Znači uradimo udah, naši su trbušni mišići aktivni i krećemo u pokret. Pazimo na naša leđa da su ravna i fokusiramo se na pokret hip hinge kao što smo već učili, znači guramo naše kukove prema nazad i eksplozivno se vraćamo u početnu poziciju sa izdahom. Dakle, udah, polako, zadržimo se sekundu, dvije i izdahom vraćamo se u početnu poziciju. Hajde da vidimo sada i iz profila. Iz profila to bi izgledalo ovako. Oslobodimo šipku, širina raskoračnog stava malo šire od ramena, prste van, guramo sada koljena na van, kukove na iza. Gore udah, leđa ravna, aktivni trbušni mišići, zadržimo se sekundu, dvije dolje i eksplozivno se vraćamo u početnu poziciju i stisnemo naš gluteus, podvučemo našu zdjelicu, tu smo. Ali nema ovog previše, ok? Znači pazi da ne radiš previše. Dakle, imamo udah, guramo naše kukove, leđa su nam ravna, lopatice spojene, izdah. Udah, guramo na van koljena i izdah. I draga moja, to bi bilo sve za danas. Hvala ti što si bila sa mnom. Nadam se da ti je ovaj video koristio, da si puno toga naučila i da ćeš sada puno više osjetiti svoj gluteus kada radiš čučanj. Jednu stvar nemoj zaboraviti, molim te, kada završiš sa vježbanjem, koju god vježbu da radiš, uvijek pospremi spravu, skini utege, vrati uvijek se na mjesto. To je bonton džima, ali mnogo ljudi to zaboravlja, tako da želim da i to spomenem. I eto, hvala ti što si bila sa mnom. Nemoj zaboraviti stisnuti like, subscribe-ati se na kanal, ostavi mi pokoji komentar, pošalji mi malo ljubavi, a mi se vidimo u sljedećem videu. Bok!